Ćao ekipa, subota jutro, vrijeme za domaću zadaću. Priroda, geografija i tako, ali sam se izborio, ipak sam se izborio pokraj moga sina za malo vremena. Znači, pored jučerašnje izrade prednje ploče, danas smo uspjeli poslagati 2x16. Onda ovaj rotary encoder, up down tipkice, zvučnik, uspjeli smo složiti prednju ploču i sada ćemo vidjeti kako pita vrijeme. Znači, treba složiti lijepo, smisleno, na neki način kompletan AM prijemnik. Tu su bandpass filtri 40 metara, 500 kHz i ovaj tu sam stavio 14 mega. Još treba staviti ovaj jedan, ovaj 80 metara unutra. Treba naći mjesta, ovaj, to je elektronika za preklapanje, preko ovoga, ovaj, se vidi, PCF-a, preko PCF-a 85-74, kako mijenjam bandove. I znači, sad nas čeka jedan zadatak kako to sve smisleno poslagat, složit u toj kutici. Kao što se da vidjeti, iz priloženoga sve je homemade. Torničke stvari naravno da me ne interesiraju, to smo već davnih dana ovaj apsolvirali, jel tako? I evo tako, sad ćemo vidjeti kako to smisleno složiti. E, kad bi samo bio to zadatak moj, to bi bilo dobro, ali kao što kod svakoga konstruktora ima paralelno 100 stvari, tako i kod mene. I sad kako to sve skupa na neki način ovaj složiti, vidjet ćemo. A sve naravno ovisi o vremenu i mom sinu, kako će brzo učiti, naučiti i tako dalje. No, tako vam je to u životu kada ovaj imate malo dijete i kada djecu počnete raditi u nekim poznim godinama. Ali kom je kriv? O tome sam trebao razmišljati puno prije. Ajde, lijepi pozdrav. Želim pokazati ovaj, doslovno kod ovo je gradnje korak po korak. Korak po korak od same izrade, pločica, prednje ploče, kutija, slaganja u kutiju dalje. Znači, stvarno bih htio ovaj put pokazati korak po korak kako nastaje jedan uređaj. Hvala vam lijepa, želim vam ugodno popodne. U da, zaboravio sam, još mi i košarka. Košarka me čeka na večer u 7:30. Mime, prijatelju moj najbolji, nisam te zaboravio. Vidimo se na stoji u 19:30.